Jedna od najkvalitetnijih mlađih dobnih kategorija u nogometu klubu Dinamo je generacija igrača rođenih 1997. koju vode dva prekaljena legendarna bivša napadača Modri, Fabijan Komljenović i najbolji strelac kluba u povijesti, Igor Cvitanović. Zabiti u 6 utakmica gotovo 40 golova u Ligi mlađih pionira, složit ćete se, nije svakodnevnica naših klubova. Eto, upravo ta garnitura klinaca ovoga je vikenda demolirala svoje vršnjake iz Haška. Bilo je 8-0 na kraju. U tom uzrastu natječu se igrači iz Intera, Zagreba, Gorice, Trešnjevke, Dubrave, Karlovca. Dakle, sve je jasno. Pravi sastavi. Morali smo stoga doći i uvjeriti se u mogućnosti Komljenovićevih Tigrova na licu mjesta. I naravno da upoznamo neke od mogućih zvijezda koje bi tek trebale zasjati na hrvatskom nogometnom nebu. Evo dečki, kao što vidite, mi pratimo i mlađe dobne kategorije. Reci mi, kako se zoveš, kapetane? Robert Modraži. Odigrao si odlično danas. Hvala. Čuo sam i od trenera da je zadovoljan s vama. Jako. A šta ti misliš o utakmici? Pa odlično, bili smo nadmoćni, smijeli smo. Možemo malo sad Haškovce pitati. Reci mi, kapetane, kako se ti zoveš? Šimo Markić. Dinamo je danas bio prejak, možda za vas. Je. Dalje, koji su dalji planovi vaši? Pa mi se nadamo da ćemo pobijediti, ali kako bude, bude, ne znam. Sljedeće kolo, jel znaš s kim igrate? Ne, nisam sigurno. Ne znaš. Dobro, dalje samo radite, budite pravi, niste loši, ali Dinamo je bio danas bolji. Robi, pratit ćemo vas i dalje, čestitamo na pobjedi. Hvala.